Božansko strahopoštovanje. John Bevere. Čudesan i zdrav strah gospodnji koji mijenja živote. 25. poglavlje. Bez očitih prednosti. Vjerojatno ste čuli roditelje kako se žale na činjenicu da jedino kada im se sin ili kćerka jave dok studiraju jest kada trebaju novca. To je tipični scenarij tijekom tog rijetkog telefonskog poziva, dijete bi moglo zvučati zainteresirano za razgovor sa mamom ili tatom, ali temeljni motiv je korist za potrebnim resursima. Sveti strah nas štiti da to ne činimo sa našim nebeskim ocem i predstavlja naš sljedeći aspekt drhtanja na Božju riječ. To je najnoviji pokazatelj koji dodajemo našem popisu. A popis je: prvo, odmah poslušati Boga. Drugo, poslušati Boga čak i ako to nema smisla. I ovo treće, poslušati Boga čak i kada se ne vidi osobni dobitak. U više od 40 godina službe opazio sam tužnu stvarnost, pogotovo u zapadnim crkvama. Jako često, kako bi se zainteresirali vjernici na poslušnost, naglašava se korist od toga. Razmislite. Da li biste došli 30 minuta ranije zbog boljeg mjesta u crkvi kako bi slušali poruku o svetosti? Naslov knjige koji naglašava poslušnost bili bio na listi najprodavanijih. Da li je vodstvo zastranilo od konfrontacije istine kako bi se prilagodilo ovome trendu? Drugim riječima, da li su brojne službe podlegle pritisku dajući prednost inspirativnim pričama koje škakljaju uši, a trebali bi pozivati ljude da se odreknu sebe i slijede Isusa? Što čini ovaj trend tužnom realnošću? U bježanju od Božje mudrosti mi zapravo nanosimo štetu sami sebi. Njegove zapovjedi, savjet i mudrost donose najveće blagoslove u ovome životu i onome što će doći. Rečeno nam je, velika je nagrada za one koji su poslušni, kako čitamo u psalmu 19, stihu 11, u slobodnom prijevodu. Vi nikada ne možete nadmašiti Boga. Korist je daleko veća od ičega što biste vi mogli učiniti za njega. Sa druge strane, opasno je biti motiviran zbog dobiti. Zašto? Ako korist nije očita, da li ćemo imati istu odlučnost da poslušamo Božju uputu? Najvjerojatnije će to biti progutano osobnim interesima. Zbog toga je strah gospodnji tako presudan. On motivira na poslušnost, bez obzira da li je nagrada očita ili ne. Za vrijeme velikog Perzijskog carstva, ovo moćno kraljevstvo je podčinilo druge i njihov vođa, kralj Ahasver, je bio najmoćniji čovjek na svijetu. On je oženio židovsku ženu po imenu Estera. Najviši rangirani kraljevski službenik je bio čovjek po imenu Haman. On je bio gorko uvrijeđen od strane Esterinog rođaka Mardokaja, također kraljevog službenika. U njegovu bijesu Haman je odlučio da ne kazni samo Mordokaja, nego cijeli židovski narod. On, kao i većina drugih, nije bio svjestan da je Estera židovka. Haman je zlobno oklevetao židovski narod kralju i predložio da se cijela rasa zatre u jednome danu. Njegovo spletkarenje je bilo uspješno. Kralj je pristao, objavio naredbu i zapečatio s njegovim pečatnim prstenom. Mordokaj, otkrivši vijesti o novoj naredbi, je poslao glasnika njegovoj rođaki, kraljici Esteri. Tražio ju je da ode kralju i moli za živote židovskog naroda. Estera je odgovorila: svi službenici kraljevi i narod kraljevih pokrajina znaju kako svakoga onoga, bio on muškarac ili žena, koji nepozvan uđe kralju u unutrašnje predvorje, čeka jedini zakon, smrtna kazna, osim ako kralj ne pruži takvome svoje zlatno žezlo i poštedi mu život. A ja već 30 dana nisam pozvana kralju. Ovo je 11. stih 4. poglavlja knjige o Esteri. Iako je Estera bila Ahasverova žena, ako bi mu prišla u sobu prijestolja bez da je pozvana, vjerojatno bi bila pogubljena. Idemo promisliti. Ona je kraljica, ona ima sjajan život, zapravo sve što njezino srce poželi. Ona osobno nema ništa za dobiti ako riskira ulaskom u sobu prijestolja u korist Božijeg naroda,
ali ima sve za izgubiti, uključujući vlastitu glavu. Međutim, uočite njezin odgovor Mordokaju. Hajde, sakupi sve Židove koji se nalaze u Suzi. Postite za mene 3 dana i 3 noći, ne jedite niti pite, a ja ću tako postiti sa svojim djevojkama. Tako pripremljena ući ću kralju i unatoč zakonu, pa trebali da poginem, poginut ću. Estera 4, stihovi 15 i 16. Sveti strah ju je motivirao da Božje kraljevstvo stavi ispred vlastite dobrobiti. Njezina udobnost, sigurnost, bogatstvo i položaj, sve to je bilo ugroženo zbog njezine poslušnosti. Tu nije bilo ničega za nju, ali ono što je bilo važno Bogu je bilo najvažnije za nju, bez iznimke. Ona je drhtala na njegovu riječ. Ona se bojala Boga. Godine 2015. Lisa i ja smo bili u Jerevanu u Armeniji, služeći na konferenciji 3500 vođa. Pastori su dolijetali iz cijele istočne Europe i Srednjeg istoka. Mnogi su se dovezli i iz Irana. Jerevan je 50 km od granice sa Iranom. U to vrijeme iranskim građanima je bilo dozvoljeno da uđu u Armeniju, tako da su prisustvovali brojni vođe podzemnih crkava. Sastanak je bio čudesan. Nakon što je zadnji sastanak bio završen, Lisa i ja smo odlučili prošetati se po glavnoj ulici Jerevana da udahnemo svežega zraka. Dvije mlade žene u srednjim 20-im su izašle iz restorana da nas pozdrave. Pokazalo se da su to dvije voditeljice iz Irana. Bile su izrazito lijepe i pune života. Zapravo, u jednom trenu sam pomislio, koju dvojicu od moja 3 slobodna sina bi mogao predstaviti ovim djevojkama? Lisa i ja smo šetali s njima 20 minuta. Saznali smo da ih prati religiozna policija. Tijekom konferencije dolazili su pozivi od iranskih vlasti o tome gdje se nalaze. Jedna od djevojaka je rekla da je dobila prijeteću poruku na telefon. Tada sam izgovorio jedan od najglupljih komentara u 4 desetljeća moje službe. Rekao sam joj, zašto se vraćaš? Zašto ne pobjegneš? Pogledala me iskreno i ljubazno odgovorila. Tko će reći perzijskom narodu o Isusu ako se mi ne vratimo? Bio sam zapanjen njezinim odgovorom. Bili smo svjedoci kako ove djevojke stavljaju sa strane instinkt za samozaštitom. On je zasjenjen njihovom strašću za napredak kraljevstva Božjeg u njihovoj naciji. Hodale su u istom svetom strahu kao Estera. One su poslušale Boga, iako nije bilo vidljivog osobnog dobitka, i vjerojatno stavljaju svoj život u opasnost. Bio sam i korigiran i inspiriran. Odlučnost, kao u ovih djevojaka, nije izolirani jedini čin poslušnosti. To je stav srca koji je razvijen i po kojem se živi. To su naši stavovi i za izgledom nevažne odluke koje radimo iz trena u tren. Mi biramo, čak i nešto manje važnosti, da poslušamo Božju riječ i vodstvo Duha Svetoga. Možda imamo gust raspored, ali smo odjednom potaknuti nazvati nekoga. Nema razloga, nema očite koristi, ali nismo motivirani korišću. Obavimo poziv i često vidimo ono zašto, tek kasnije. Ili možda saznamo da nas je netko klevetao. Nemamo nikakav razlog da oprostimo, tražimo pomirenje i blagoslovimo tu osobu, ali odaberemo to učiniti isključivo iz poslušnosti prema zapovedi da oprostimo jedni drugima kao što je Bog nama oprostio i da blagosiljamo one koji nas proklinju. Kako čitamo u poslanici Efežanima 4.32 i u Lukinom evanđelju 6.28. Možda smo bili loše tretirani od strane nekoga tko nas mrzi. Koja je vidljiva korist biti poslušan Isusovim riječima? Ljubite svoje neprijatelje i molite za one koji vas progone. Matej 5, stih 44. Ili poslušajte ovo. Koju korist vjernici koji su u progonjenim nacima imaju u blagosiljanju onih koji ih progone, muče ili čak njihove voljene ubijaju zbog vjere? Alisa i ja smo sjedili s pastorima iz nacija gdje se to događa i svjedočili njihovoj velikoj radosti i životu.
Koja je korist od strastvene molitve za one iz drugih nacija? Ili davanje onima iz drugih nacija koji ti nikada neće moći uzvratiti? Popis je beskrajan. Pitanje je, da li ćete uporno biti poslušni Bogu tako da reagirate prema svetom strahu koji gori u vašim srcima, ili ćete gledati osobnu korist?